nešto što se zaista ne bi smjelo dešavati. To se dešava, nažalost, svaki Božić. I kakve veze ima Božić sa eksplozijama, meni danas i inače mi nije jasno. Nama je stradalo dijete. Ono je živo, to su doktori koji se brinu o njemu. Moglo je umreti, ozlijeđeno je teško. Ljudi moji, pa pazite šta imate po ladicama, šta vam djeca imaju, čega je to eksplozija, policijska istraga u tijeku, ne znamo što je, policija će to vidjeti. Ali treba prenijeti narodu, svim građanima i Hrvatske, našeg grada, pa pazite što djeca radi. Ozlijeđeno, životno ugroženo, iz čistog nemara. To dijete će ostati trajni invalid i sigurno da će imati naruženje jer se radi o ozljedi šake sa nemogućim rekonstrukcijama. Znači, nedostajeće dijelova tijela. Životno je bilo ugroženo, barem se čini da smo danas smo napravili drugu operaciju unutar 12 sati, gdje smo, ja bih rekao, KBC Zagreb sa raznorodnim subspecijalnostima. Danas u kombiniranoj operaciji po grlu nosu osigurali ventilaciju, respiratorni put, jer je dijete bilo iz te strane ugroženo, jer eksplozija ozlijedila i vrat. Ostaće sigurno više dana u jedinici intenzivnog liječenja kako sada stvari stoje i kako će sigurno ići na bolje. A ovo što sam ja kao kirurg danas radio, dijete još u sali, još se sat vremena rekonstruiraju meka tkiva, sad smo rekonstruirali koštane defekte, uglavnom nešto što ne može, vjerojatno da vidite te slike i sami biste izgubili volju. Da javnost nešto čuje o tome, jer sigurno u jednom istraživanju koje sam ja radio, se bavim dječjom traumom, gdje sam pitao javnu pravobraniteljicu za djecu da provede anketu što djeca koja idu u školu, dakle već su relativno velika, misle o tome da se njima pokazuju grozne slike ozlijeđene djece. I vjerovali ne, djeca su govorila da bi oni želili vidjeti kako to izgleda kada se dijete neko ozlijedi. Tako da smo u nekim radovima i nekim publikacijama čak manje grozne fotografije objavljivali, dakle u stručnim člancima, jer je tako javna pravobraniteljica ostavila mogućnost. Ovo danas što smo radili, to kad sve bude gotovo i dalje će biti ružno za vidjeti. Kad sve završimo, a još nije ni blizu, znači svaki sljedeći dan se ide ponovo u reviziju rana, u reviziju tog djeteta i barem smo danas veseli jer smo ono što smo jučer mislili da nećemo spasiti, nešto smo od toga ipak spasili, ostalo je nešto živo od tih dijelova meke tkiva koji su bili odmijeniti.